Dragi osmaši, hvala vam na ukazanom povjerenju i odabiru Pomorske škole Zadar kao ustanove koja će nastaviti vaše obrazovanje i pripremiti vas za buduće zanimanje. Obrazovne programe i listu prioriteta možete mijenjati do srijede 22. srpnja. Nakon toga lista se zaključava i čeka se rok od 2 dana na podnošenje eventualnih žalbi. Od trenutka zaključavanja liste pred vama je prva bitna obaveza, ispis prijavnice iz sustava upisi.hr i njeno dostavljanje razredniku u vašoj osnovnoj školi. Prijavnica će vam se pojaviti pod karticom Moj odabir. O načinu dostave, online ili osobno, morate kontaktirati razrednika. Rok za predaju prijavnice je četvrtak, 24. srpnja. Ovo je izuzetno bitan korak i nemojte ga preskočiti jer inače nećete zadovoljiti preduvjet za upis. Nakon što razrednik označi uspješno zaprimanje prijavnice u sustav, od ponedjeljka 27. srpnja pod karticom Moj odabir na upisi.hr moći ćete ispisati i upisnik. To je prvi dokument koji morate dostaviti u Pomorsku školu Zadar. Drugi bitan dokument je uvjerenje liječnika specijalista medicine rada o tome da ste sposobni pohađati našu školu i radite je ovisno o smjeru kojeg ste upisali. Upisnicu i uvjerenje morate dostaviti u školu do petka 31. srpnja. To možete na dva načina. Osobnim dolaskom u školu od 9 do 12 sati ili ispunjavanjem obrasca dostupnog na oglasnoj ploči naše web stranice pod upisi 2020/2021. Odlučite li se za dostavu obrasca online putem, onda ćete originale morati dostaviti u školu na početku školske godine. Za ispunjavanje obrasca trebat će vam isto ono korisničko ime i lozinka koju ste koristili za upisi.hr. Obrazac se sastoji od dva dijela, kontakt podataka i učitavanja datoteka. Prvi dio je bitan korak za dobivanje podataka za prijavu u EduPage. EduPage je aplikacija koju koristimo za distribuciju rasporeda, zamjena i obavijesti, a također smo je koristili i za online nastavu. Pristup EduPage-u je omogućen i roditeljima. Molimo vas da kod dostavljanja e-pošte koristite isključivo poštu koju koristite, jer kako smo rekli, na nju ćete dobiti podatke za prijavu krajem 8. mjeseca. Za više informacija o EduPage-u pogledajte naš YouTube kanal. Također, zapratite nas i na svim društvenim mrežama kako biste na vrijeme dobili sve korisne informacije. U drugom dijelu obrasca učitavate vašu upisnicu i liječničko uvjerenje. Preporučujemo da dokumente skenirate i pošaljete u obliku PDF. Ako se ipak odlučite za fotografiju, molimo vas da ona bude jasna i čitljiva. Iz sustava upisi.hr, ponovo pod karticom Moj odabir, možete i ispisati potvrdu o upisu koja vam može koristiti do 9. mjeseca kad ju službeno možemo izdati i mi. Potvrde su vam bitne za ostvarivanje raznih prava, recimo na besplatne udžbenike, rad preko učeničkog servisa, upisa u dom i sl. Sad kad ste se službeno upisali, možete krenuti u potragu za udžbenice. Popis udžbenika nalazi se na našim web stranicama. I to je to. Za dodatne informacije ili upute javite nam se na e-poštu marin.perinic@skole.hr ili valentina.bilic1@skole.hr. Ostatak ljeta posvetite se malo sebi i bližnjima, a onda od 7.9. vidimo se u školi.